U vrijeme kada je Španjolskom vladao kralj Alfonso XI, ukazala se djevica Marija pastiru u gorju Guadalupe. To je bilo ovako. Pastir po imenu Gil Cordero, rođen u mjestu Caceres, gdje je živio sa svojom suprugom i djecom, tražio u blizini mjesta Alija svoju kravu koja se izgubila iz stada na paši u brdima Guadalupe. On je otišao u potragu prilično skrivenu hrastovu šumu okruženu vodom, bogatim potocima. Otišao je na desnu stranu od svojega polaznog mjesta, a zatim je odstupio od toga pravca i pošao je vjerojatno slijedeći trasu stare rimske ceste. Nakon 3 dana pronašao je u blizini maloga izvora kravu koja je bila uginula, ali je bila potpuno netaknuta. Uistinu to je bila njegova krava koju je pažljivo pregledao i uvjerio se da je uginula, ali je bila potpuno cijela, bez ugriza vukova ili nekog drugog oštećenja. To ga je i jako začudilo. Zatim je izvukao nož iz korica s namjerom da s krave odere kožu kako bi iskoristio to što mu je ostalo od krave. Rasporio je prsa krave napravivši nožem rez u obliku križa, kao što je to običaj kada se dere koža sa životinja, a krava se je ustala. Jako se uplašio i otišao s tog mjesta, ali kada se okrenuo, krava je još uvijek bila na istom mjestu, a onda se ovome sretnome pastiru ukazala djevica Marija i rekla mu: "Ne boj se, ja sam Majka Božja, Majka Spasitelja ljudskog roda. Uzmi kravu i odvedi je u stado gdje su i druge, a zatim idi u svoj kraj i reci svećenicima ono što si vidio i reći ćeš im da sam te i ja k njima poslala. I dođite na ovo mjesto gdje si sada i neka kopaju na mjestu gdje je uginula krava, jer će pod tim kamenjem naći moj lik. Jer će doći vrijeme kada će na ovom mjestu biti crkva i moj poseban dom." Onda je pastir došao k svećeniku i rekao: "Gospodine, ja znam da se je Gospa, djevica Marija, ukazala u planini u blizini rijeke Guadalupe i rekla mi je da vam kažem da tamo dođete i da ćete tamo naći njezin kip." Tako su svećenici otišli s pastirom na mjesto gdje se Gospa ukazala. Stigavši tamo, počeli su kopati na mjestu koje im je pastir pokazao i gdje se ukazala djevica Marija. I na tom mjestu su naišli na grobnicu koje je bio kip Svete Marije, jedno zvono i pismo. Oni su uzeli sa sobom sve što se tu našlo, kao i kamen iz grobnice na kojem su našli Marijin lik, a sve kamenje koje je bilo oko i na grobnici raznijeli su kao relikvije ljudi koji su tu došli. Svetište Gospe od Guadalupe je zapanjujuće veliki kompleks od 5 glavnih struktura. Crkvu iz 1730. godine je projektirao jedan od potomaka Kristofora Kolumba. U muzeju uz crkvu i samostan su izložena djela najboljih španjolskih slikara i kipara. 1907. godine lik djevice od Guadalupe je kanonski okrunjen i djevica od Guadalupe je proglašena zaštitnicom Ekstremadure. Gospina zaštita je 1928. godine proširena na španjolsko govorno područje cijeloga svijeta. Papa Pio XII uzdigao je svetište naše drage Gospe od Guadalupe na čas papinske bazilike Minor. Ovaj kompleks je UNESCO proglasio spomenikom svjetske baštine.